Mr. Buljanić is our next speaker. Hvala predsjedniče. Prije svega htio bih zahvaliti izvjestiteljima na odličnim, izbalansiranim i dobro argumentiranim izvješćima koja poboljšavaju ovaj zapravo nezamjenjivi instrument hvatanja koraka s prekograničnim kriminalom u Europi. Izvješća istovremeno otkrivaju neke nedostatke u funkcioniranju ovih sustava, a to radi i statistika. U razdoblju od 2005. do 2009. izdano je primjerice 50.000 ovakvih naloga, izvršeno 11.000, dakle 1/5. Komisija i sama vidi da postoje mane sustava i treba predložiti poboljšanja. Upravo je Komisija zadužena za provedbu ovih propisa, pa je red da ona prva predloži poboljšanja. Siguran sam da je i pravni okvir ovih propisa pomalo nejasan, pa države članice često mogu postupati onako kako same smatraju da treba postupati. Ako se taj okvir bolje uredi, sasvim sigurno da će i postotak izvršenja ovih naloga biti veći. Hvala.